Osim bogate ponude odjeće, obuće i modnih dodataka, ZTC se može pohvaliti i sa prodavonicama u kojima možete pronaći sve za vaš dom. Danas ćemo obići neke od njih. Naravno, ne zaboravite zaštitnu masku kada idete u ZTC. Došli u trgovinu Lonci i poklopci by Bajde. Tu trenutno imamo akciju debujer programa, znači cijelog asortimana koji uključuje tave, željezne, znači svo posuđe koje u biti zdravo, propagira zdravo kuhanje. Znači akcija nam traje do 15.8. Uskoro nam u stvari dolazi asortiman Easy Life-a, to je naš inače poznati brend porculana, znači jako puno noviteta imamo, novog dizajna. Onda znači, imamo još i akciju na Vičaverse, to su prekrasne tehnički aparati u raznim bojama. I onda imamo od ostalog našeg asortimana još dosta stvari koje su, dosta artikala koji su na akciji, tako da bi bilo u svakom slučaju lijepo da dođete u našu trgovinu i uvjerite se s nami u odlične cijene i lijepe proizvode. Dobrodošli u trgovinu Vitapor. Kao što vidite, naš dućan je opskrbljen raznim artiklima koji su za svaku kuću dobrodošli. Prodajemo kvalitetno posuđe Rosmarino koje je na akciji. To je kameno posuđe. Ja mislim da su se kupci uvjerili u kvalitetu. Mogu doći i uvjeriti se. Nudimo vam Svilanitov program. Jako poznata linija kvalitetnog pamuka. Tu su ručnici, posteljine. Isto su na popustu. Dalje u ponudi imamo pokrivače za sva godišnja doba. Treće prodajemo madrace. Madrace imamo od čiste pjene sa džepičastim oprugama i od lateksa koje radimo isključivo po narudžbi. Lateks vam je prirodni materijal. Radi se isključivo po tvrdoća, po težini osobe koja leži na njima. Evo, ja vas pozivam da dođete u naš dućan i pogledate naš asortiman. Sigurni smo da smo vam ovim obilaskom dali dodatnu motivaciju za posjet zapadnom trgovačkom centru. Napomenimo da su na snazi još uvijek i sezonska sniženja, pa je razloga za posjet ZTC-u još i više. Vidimo se u ZTC-u.